jedno da postavim pitanje. Cijelodnevna škola, je li to dobra ideja, jer smo mi spremni za to što to znači za učenike, što znači za profesore, što znači za roditelje, za vanškolske aktivnosti? Svaki pomak u razvoju obrazovanja u Republici Hrvatskoj treba pozdraviti i on je zasigurno dobar. Da li je Hrvatska 2027. godine spremna za cjelodnevnu nastavu? Bojim se da nije, zato što još sada imamo velik broj škola, svega 30% škola u Republici Hrvatskoj ima uvjete da radi u jednosmjenskoj nastavi. Vidite da i sada jako mali broj škola zapravo zadovoljava ove kriterije da se javi u pilot projekt i bojim se da uz sva sredstva koja možemo povući iz Europske unije 2027. godine nećemo biti spremni za cjelodnevnu nastavu u cijeloj Republici Hrvatskoj. Ovdje je još velik broj područnih škola koje ne zadovoljavaju uvjete. Reforma školstva nije se provela, ovo su samo neke kratkoročni pokušaji i potezi da se neke stvari unaprijede. Naš sustav obrazovanja ne prati cjeloživotno obrazovanje naših nastavnika i profesora. Oni iz jedne ulječu u drugu reformu, stalno se nešto novo od njih očekuje, no međutim kurikularna reforma nije postavljena drugačije. Ovo je suludo da se u 21. stoljeću smanjuje broj sati informatike umjesto da se djecu opismenjuje u tri ona glavna jezika, znači naravno materinji jezik, strani jezik, ali i informatika kao treći jezik, odnosno jezik naše generacije. Dakle, ako sve skupa uzmemo u obzir, onda mislim da nismo spremni za ovo što je ministar stavio pred sustav obrazovanja, posebno stoga što ne vidim daljnju decentralizaciju sredstava. Dakle, iz državnog proračuna putem europskih fondova očekuju se velika sredstva koja bi trebala unaprijediti sustav osnovnog i srednjeg obrazovanja, no međutim, uistinu prave decentralizacije tih sredstava i raspolaganja sredstvima u osnovnim školama i srednjim školama nema. Trenutno je u javnoj raspravi, odnosno u usuglašavanju broj upisnih kvota u srednje škole i čini mi se da će ovdje osnivači uistinu imati što za reći ministru. Bojim se da će nam se dogoditi ista situacija kao i prošle godine kada je naprasno ministar odlučio ukinuti neke smjerove obrazovanja u srednjim školama bez suglasnosti osnivača i još uvijek nemamo usklađeno niti sustav obrazovanja sa potrebama tržišta rada. Nismo dosta propulzivni i sve su to pitanja na koje bi i ovo cjelodnevno obrazovanje trebalo dati odgovore. Dobro bi bilo za djecu da ne moraju nositi teške torbe, da mogu vrijeme koje provode sa roditeljima provoditi kvalitetno u prirodi, a da ono što se tiče škole ostane u školi. Na taj način obrazovni sustav provode sve visoko razvijene zemlje, tome trebamo težiti, ali moramo puno, puno više učiniti da do toga stvarno 2027. godine i dođe. Samo ću se nadovezati, mislim da je važno za temu, jer je vezano za preskonferenciju koju sam nedavno imao ispred osnovne škole Odra. Dakle, Sveta Klara, ispričavam se. Dakle, ispred osnovne škole Sveta Klara. Sveta Klara je jedno od najbrže rastućih naselja u gradu Zagrebu. Svake godine tamo sve više djece, na sreću, barem negdje. Imate situaciju da i svake godine 60 ili 80 učenika više pohađa tu osnovnu školu. I oni godinama traže proširenje kapaciteta škole Sveta Klara, barem 15 učionica, zato jer su učenici tamo dijele tjelesni, nemaju prostora, izborni predmeti su u suprotnoj smjeni. Dakle, jednostavno, ogromna je gužva, nemaju svi mogućnost za topli obrok u školi i to su ozbiljni problemi koji muče tu školu. Da bi iz grada Zagreba jednostavno sredstva nisu stavili u proračun. Mada su je najavljivali investicijski tsunami u gradu Zagrebu kad su u pitanju vrtići i škole. Ta sredstva ne postoje. Mi smo neki dan pozvali da se ta sredstva uvrste za tu dogradnju, jer oni očito to sami nisu sposobni čak ni prepoznati, kamoli napraviti.
I vi tu imate klasičnu jednu priču prebacivanja odgovornosti s nacionalne razine na lokalnu razinu, na osnivače, dakle to su općine i gradovi koji bi trebali odgovoriti zahtjevima za cjelodnevnu nastavu, a grad Zagreb, na primjer, koji je najveća jedinica lokalne samouprave, sam je potpuno nesposoban, pogotovo ovo vodstvo, proširiti kapacitet evo ove predmetne škole, a kamoli ostalih škole koje bi trebale biti u jednosmjenskoj nastavi. Prema tome, o čemu mi ovdje pričamo? Ovdje je klasična još jedna priča o prodavanju magle, pokušaja stvaranja dojma da se nešto radi, a zapravo se vozi cijelo vrijeme na autopilotu, nemojte ništa dirat, kako bude bit će, a što jedinice lokalne samouprave same naprave, same će napraviti. A neće, nažalost, napraviti puno.